Ova vijest je eksplozivna, društvo. Upravo smo svjedočili nizu otkrića nakon posljednje utakmice Hajduka. Pripremite se da vam padne vilica. Ne smijete propustiti ovo. Odmah se pretplatite na kanal i pratite sve ekskluzivne informacije koje će stići o Hajduku. Naša treća pripremna utakmica, druga u Sloveniji, izazvala je velika očekivanja glede nastupa Hajduka. Nažalost, doživjeli smo poraz od 1-0 protiv Olimpije. No, smirite se, nije kraj svijeta. Ivan Leko, naš trener, istaknuo je da smo imali sjajne trenutke tijekom utakmice. Uostalom, gubitak je dio učenja, a bolje je pogriješiti sada nego kada sezona doista zahukta. A sada se pripremite za veliku objavu. Leko nije štedio riječi kada je komentirao odlazak Nikole Kalinića iz kluba. Da, on je sada slobodan igrač i privlači pažnju turske prve lige. Tijekom otvorene razgovora s Kalinićem, naš trener je jasno naglasio da je Marko Livaja bio ključni igrač u napadu već 2 godine. Leko planira izgraditi momčad oko Livaje, cijeneći njegovu važnost. Želimo Kaliniću sreću u budućim projektima, ali prioritet je timski duh i složnost. I što vi, navijači Hajduka, mislite o ovim otkrićima i iznenađujućim odlukama trenera Ivana Leka? Ostavite svoje komentare u nastavku, izrazite svoja očekivanja za budućnost naše momčadi i recite što biste voljeli vidjeti u idućoj sezoni. Ne zaboravite ostaviti svoj like kako biste dobili ekskluzivne informacije o Hajduku. Vaše je sudjelovanje ključna za uspjeh našeg uzbudljivog putovanja. I nemojte zaboraviti pretplatiti se na kanal kako biste sve pratili. Idemo zajedno!